gospodari Hrvatske! Ja sam Ante Pavelić, odvjetnik, čuvar tajne kralja Zvonimira. Ovo je Vlatko Maček, moj neustrašivi prijatelj. Tajnu neograničene moći ovladao sam 10. travnja kada sam isukao mač kralja Zvonimira i uzviknuo: za dom spremni! Nezavisna država Hrvatska! Vlatko je postao borbeni Maček, a ja poglavnik, strah i trepet svih manjina. Samo još troje dijele moju vlast: Maks Luburić, Jure Francetić i Rafael Boban. Mi zajednički branimo domovinu od 7 sekretara Skoja i Josipa Broza Tita. Ante i gospodari Hrvatske! Ja sam Ante Pavelić, odvjetnik, čuvar Hrvatska! Vlatko je postao borbeni Maček, a ja poglavnik, strah i trepet svih manjina. I uzviknuo: za dom spremni! Nezavisna država Hrvatska! Samo još troje dijele moju vlast: Maks Luburić, Jure Francetić i Rafael Boban. Mi zajednički branimo domovinu tajne kralja Zvonimira. Ovo je Vlatko Maček, moj neustrašivi prijatelj. Tajnu neograničene moći ovladao sam 10. travnja kada sam isukao mač kralja Zvonimira